dragi naši najmlađi, ali i dragi roditelji, drage bake i djedovi. Moje ime je Davor i trenutačno moja najveća zadaća je motivirati što više mladih da pjevaju, sviraju, da se bave glazbom. U ovom kratkom videu vidjet ćete samo nekolicinu od 800 učenika glazbene škole u Varaždinu. Oni će vam u ovom videu predstaviti sebe, svoj instrument, ali i objasniti razlog zbog čega su uopće izabrali taj svoj instrument u svojem obrazovanju. Glazbena škola u Varaždinu nije obavezna glazbena škola, ali možete li zamisliti svoj život bez glazbe? Život bez glazbe nije moguć. Možete li zamisliti da ne čujete svoju najdražu pjesmu svaki dan, a želite li svirati tu istu pjesmu? I zato kažemo da je glazba univerzalan jezik, prepoznat i razumljiv u svakom kutku zemaljske kugle. Pogledajte ovaj video, izaberite svoj najdraži instrument i dođite u glazbenu školu u Varaždinu. Ja sam Roko Kočet, 4. sam razred osnovne glazbene škole u Varaždinu i danas ću vam ispričati malo o gitari. To na gitari nastaje diranjem žice na poljima na vratu i trzanjem žice kod ovog kruga za rezonantu. Gitaru možete naći i u drugim raznim žanrovima, kog god se vama sviđa, pop, rock, jazz, rock, rap, što god vama paše. Možete ju svugdje naći, čak i u orkestralnoj glazbi. Možda ne toliko mnogo, ali možete. Evo, gitara je prilagodljiv instrument i stvarno je fora i ja mislim da bi ga vi isto trebali probati. Bok, ja sam Tonka i danas ću vam nešto ispričati o flauti. Flauta je najstariji instrument na svijetu. Prije se je radila od drva i kostiju, a sada se radi od metala, srebra i zlata. Možda mislite da je flauta dosadan instrument, ali varate se. Na flauti možemo svirati svakakve zabavne i brze skladbice. Na njoj možemo svirati svakakve zanimljive tehnike, kao beatboxanje, možemo pjevati i svirati u isto vrijeme. Možemo oponašati lokomotivu. Možemo oponašati i kišu. Možemo oponašati i vjetar. Najviše kod flaute mi se sviđa kada svaki dan imam nove izazove i stalno postavljam nove i više ciljeve koji su zahtjevniji. A kada navježbam, to je jako dobar osjećaj. Ja sam Andrej Gotal, učenik sam prvog razreda osnovne glazbene škole. Danas ću vam predstaviti udarkaške instrumente koje dijelimo na dvije skupine. Melodijske, ritmske i ritmske. Evo, ovo je marimba. Ona se sastoji od drvenih pločica ispod rezonatnih cijevi i okvira. Ona se svira s ovakvim palicama, može se svirati s dvije, tri ili četiri palice. Evo, sad ću vam odsvirati nešto. O, Inka! Bok, Franjo! Pa kak si ti meni? Super sam, dobro sam.
Koji si ti sad razred? Treći, a ti si... Četvrti, ali da moram najrađe opet u prvi osnovne u ovoj školi. Da, super je ekipa. Pa tak, upišite glazbenu školu u Varaždinu. Pozdrav, ja sam Igi. Već treću godinu sviram trombon u glazbenoj školi u Varaždinu. Na audiciju sam došla sa željom da sviram udareljke, a možda i saksofon. No u sobi me dočeka moj sadašnji profesor Petar Prepalić. Pitao me da li sam kada svirao trombon. Naravno da nisam, nisam do tada niti znao što je to. A kad mi dao instrument u ruke, kad se puhne u njega, stakla su se zatresla. Znam da je to bio pravi instrument za mene i nije mi žao. Ovdje je super, dođite! Ja sam Pavla Malbašić, imam 12 godina. Sviram čelo od prvog razreda osnovne škole u glazbenoj školi u Varaždinu. Čelo je prekrasan instrument koji je sličan ljudskom glasu. Ima 4 žice te se svira gudalom. Zato se i zove gudački instrument. Pozdrav, ja sam Jana, sviram saksofon, idem u drugi razred glazbene škole. Ja jako volim svirat saksofon i saksofon ima jako lijep zvuk. Ja bih preporučila svima da sviraju saksofon. Ja sam Andrija Kučar, učenik sam drugog razreda srednje glazbene škole u Varaždinu. Ovo je tambura, hrvatski tradicijski instrument. I odlučio sam se za tamburu zato što je sviram od osnovne škole. I tada sam odlučio upisati još i glazbenu školu da unaprijedim svoje znanje. Ja sam Fran, imam 14 godina
i sad već 6 godina u glazbenoj školi u Varaždinu sviram ovo. Ovo se zove klarinet. I to je instrument koji sam upisao sasvim slučajno. Ali da budem iskren, nisam požalio. Stvarno je odličan i uvijek mi je uživancija pustiti koji ton. Za glazbenu školu motivirala me obitelj, jer sam uvijek imao sluha za glazbu. Tako da pozivam vas da dođete ovdje u glazbenu školu i da probate upisati klarinet, kažem vam da nećete požaliti. Ja sam Dino. Idem u 3. razred glazbene škole u Varaždinu i sviram klavir. Odlučio sam svirati klavir, pošto mi brat svira klarinet, pa sam ja htio svirati neki instrument. Jako sam sretan dok naučim svirati neku skladbu. Ali zato trebam mnogo učiti i vježbati. Preporučujem svima da sviraju klavir i uživaju u glazbi kao i ja. I učenik sam 3. razreda osnovne glazbene škole u Varaždinu. Ovo je fagot, jako ga volim svirati, dođite i upišite da svi zajedno sviramo. Ja sam Igor Zvodilja, idem u 8. razred 4. osnovne škole Varaždin i sviram harmoniku 7 godina. Zašto sam odabrao harmoniku? Dakle, još od vrtića, moje obje tete u vrtiću su svirale harmoniku, tako da slušam zvukove harmonike još od rane dobi. I prvu harmoniku koju sam svirao su mi one poklonule. Harmonike se dijele na klavirske i na dugmetare. Povijest harmonika počinje u Kini gdje nastaje prvi prototip koji se naziva swong. A harmonike kao današnje prvi put vidimo u 18. stoljeću, a krajem 20. stoljeća počinju se koristiti za sviranje klasične glazbe. Imamo 3 osnovna dijela harmonike, tipke za desnu ruku, mijeh i tipke za lijevu ruku. Zvuk se stvara tako da mijeh gura zrak u piske koji onda stvaraju vibracijom tonove. Dobar dan, ja sam Jureca Gečak i pohađam glazbenu školu u Varaždinu. 3. sam razred i sviram eufone, to je limeni pločni instrument koji je vrlo specifičan zato jer ima 4 ventila i svaki ventil ima svoju cijev. Još ima jednu stvar koja se naziva usnik kroz koju ja zujem da mogu svirati. To ovako zvuči. A kada ga stavim u instrument zvuči još ljepše, kao što je ovako. A kada sviram, ja jako sam sretan i to zvuči ovako.
Doviđenja svima i vidimo se u glazbenoj školi. Prvi razred, oboju sviram jer su moja braća svirali puračke instrumente, pa sam ja htjela puhačke. Marija Skender, idem u 6. razred osnovne škole u Varaždinu i sviram violinu. Violina je gudački instrument i od njih ukupno 4 je ona najmanji i može proizvesti najviše tonove. Rekla bih da je građa violine slična građi čovjeka jer se sastoji od tijela, vrata i glave. Samo ruke i noge fale. Sa gudalom se svira. Gudalo je drveni štap i ima strune s kojima se povlači po žicama i strune su napravljene od konjskog repa. Bok, ja sam Martin, drugi razred glazbene škole. Odlučio sam se za rok zato što kad sam bio mlađi gledao sam emisiju o rogu. Rog nikada se sviralo bez ventila, može se razdvojiti i puno je lakši. Ja sam Novak Nezoci, sviram trubu već 2 godine. Idem u 2. razred glazbene škole. I upišite se u glazbenu školu jer je zabavno.